Dobar dan, evo nas na 10. kratkoj napomeni o udžbeniku. Stali smo na pitanju identifikacije interesnih jedinica. Mi ih prepoznali. Trebamo odrediti koliko svaki od njih jest važan kompaniji. On kompaniji i kompanija njega. Taj odnos je obostran i tu se često može raditi, uzmite samo vrlo jednostavne primjere, evo nedavno smo imali slučaj, doduše samo u javnim službama, pregovora između sindikata kao nekakvog koji se brine za status zaposlenika i poslodavaca, to je u tom konkretnom slučaju ministarstva. To se radi o dugotrajnim pregovorima, čak se radi o nekim formalnim dokumentima koji se nazivaju kolektivni ugovori, temeljem kojih se onda poštuju nečija prava i tako dalje, to je s druge strane izvršavaju se radne obveze i tako dalje. Takvi ugovori se mogu sklapati u mogućim područjima gospodarstva i tako dalje. Ali to predstavlja neki formalni, ako ništa drugo, metaforički oslikava, kako se tu može bitka voditi, bilo da postoje pravni okvir ili ne. Kupci bez ikakvog izvanjski interesni dionici, društveni kupci, potrošači, iako nemaju nikakav ugovor ni sa kakvim proizvođačima i prodavačima, oni svojim aktivnostima, svojim društvenom angažiranošću mogu doslovno opstruirati rad primjerice dućana nekakvih u kojima se nešto prodaje od strane tih proizvođača. Mogu raditi prosvjede pred ulazima, doslovno, ako se to odulji, mogu utjecati primjerice na prodaju, ako se to radi na dovoljno mjesta, to može utjecati na pad vrijednosti dionica i tako dalje, tako dalje. Nemaju oni nikakav ugovor, oni jednostavno građanski postupaju u svojstvu sebe samih kao redovitih, čestih kupaca određenih proizvoda, određene kompanije. Primjerice, zamislimo da je kompanija učinila nešto društveno neodgovorno na globalnoj razini, poznaju protiv toga, se pobune se, kompanija ne želi reagirati, sljedeći korak je da oni organiziraju takve dopuštene procjene. I tu se onda radi o tome da oni utječu bez ikakvog formalnog odnosa, samo kao kupci. Kao kupci. Utječu na kompaniju. Dakle, to su isto mogući odnosi. To je isto jako važno. Dakle, u tom smislu taj odnos bio formalan ili neformalan, on mora biti, nekakva ravnoteža mora biti, nekakav dogovor. Jer primjerice nekog tipa automobila koji to radi već 40 godina ima interese da njegov proizvođač proizvodi podjednako kvalitetne automobile cijelo vrijeme, koji su njemu financijski dostupni i potrebni za određene stvari koje radi, određene želje, estetiku, što ja znam. Isto tako, kompanija ima za cilj očuvati takvog kupca i to dulje prodaje se automobile. Dakle, tu mora postojati nekakav dogovor. Bio on, kao što sam rekao, formalizira nekakvim kroz nekakve službene pregovore, ovo ono postizanje ne znam kakvih ugovora ili ne. Potpuno je sve jedno. To se može u potpunosti postići. To se u potpunosti može postići. Vrlo brzo se tu u onim područjima koja su dovoljno elastična, živahna, tržišna i tako dalje, gdje postoji stvarno natjecanje, postoji nikakvi monopol i tako dalje, u nekim takvim sektorima to se izvrsno pokazuje. Nije potrebno nikakve ekstra kičaste procedure provoditi. Vrlo, vrlo brzo se iskristalizira kako stvari stoje. Evo, to je otprilike što se tiče identifikacije. Kada se jednom donese takva odluka, kao što sam rekao, ta odluka mora biti naravno financijski profitabilno, naravno u okviru zakona, ali treba biti i društveno odgovorna. Odgovorna prema tim skupinama interesnih. Jer kompanija je, čak i u slučaju da postoji tržišna nekakva utakmica relativno, ona može biti dominantna na nekom dijelu tržišta. Ona može biti dominantna. Pri čemu je tu dominaciju teško smijeniti nekom drugom dominacijom ili nekakvom ravnotežom više. Dakle, jako je važno da je ona u poziciji nadmoći, ali i u poziciji odgovornosti. Isto tako, potrošači i kupci su često u poziciji nemoći, ali oni mogu biti u poziciji nadmoći. Mogu, jer mogu utjecati na poslovanje kompanije samim time što su kupci, što su građani. To je sasvim dovoljno. I da kako imaju svoje odgovornosti. Nije sve na kompaniji, dio je na kupcu. Da je odgovoran, da zna što kupuje, koliko to vrijedi i tako dalje, kako se prema tome odnosi. Dakle,
podjednake su tu stvari, iako je možda veće opterećenje što se moći tiče, ne nužno samo ekonomske moći, nego općenito društvene moći na strani takvih kompanija što su veće, na primjerice međunarodne korporacije, ne? Za razliku od primjerice malog obrta koje može imati takve utjecaje samo na lokalnu zajednicu. Opet neki postoji neki odnos. Evo, hvala.